od prošle sjednice Vlade kada smo donijeli zaključak kojim smo obvezali sve poslovne subjekte da vrate cijene na 31.12. A sinoć smo također imali sastanak koji je trajao do 10 navečer gdje smo donijeli odluku, a sve na temelju inputa koji su nam dali Državni inspektorat i Porezna i Carinska uprava, da će se nastaviti sa kontinuiranim nadzorima i praćenjem cijena. Vidjeli smo da je i dobar dio poslovnih subjekata vratio cijene na 31.12. Također, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja je ovaj tjedan poslalo dopis prema 10 najvećih trgovačkih lanaca u kojem smo tražili da nam se dostave cijene za cijelu prošlu godinu, 80 artikala koji čine dio potrošačke košarice i da nam svaka dva tjedna u ovoj godini nastave dostavljati te informacije, jer ćemo to sve prezentirati našim građanima na jednom mjestu tako da oni mogu usporediti kakve su cijene u pojedinom trgovačkom lancu i da mogu vidjeti tko je i u prošloj godini, ali i u godini u ovoj u kojoj smo sada, ko će prema njima biti korektan. Prema tome, to su neke aktivnosti koje su se događale prošlih dana i što se tiče trgovačkih centara, u razgovoru su nam svi hrvatski trgovački lanci rekli da će dostaviti baš sve podatke koje smo od njih tražili. Konzum je jučer poslao i pisano očitovanje da će također dostaviti sve podatke i nadam se i da ćemo na takav način omogućiti našim građanima da donose kvalitetne odluke kada govorimo o kupovini i jasno da vide tko je prema njima bio ok, a tko nije u ovoj. A to što će neki građani otići u neke druge trgovačke lance, isto tako poruka trgovačkim lancima u Hrvatskoj da smanje cijene i da privuku... Pa, ali to su isti trgovački lanci, baš njih briga. Je, ali svaki od njih ima svoju upravu i ovdje ili na nekom drugom mjestu, svak od njih odgovara vlasnicima za poslovni rezultat, prema tome to je nešto što svakako može biti signal onima koji tu posluju, koji su dizali cijene, da te cijene vrate prema dolje. Jer kad jednom izgubite kupca, on će se teško vratiti. Koji smo primijetili da je dobar dio poslovnih subjekata vraća cijenu sukladno obvezujućem zaključku od prošlog tjedna, procijenili smo da u ovom trenutku trebamo pojačati te nadzore, da naše državne institucije trebaju odraditi svoj posao, a onda ćemo vidjeti hoćemo li ići u smjeru eventualno drugačijih mjera ili ne, ili će ovo biti dovoljna aktivnost da se cijene vrate. Ministre, je li Vlada na kraju bila naivna kad je vjerovala da će trgovci, ugostitelji, frizeri preračunati samo cijene iz kuna u euro? Znači, dok smo mi svi govorili da će sve otići puno više, vi ste uvjeravali 0,2. Jeste li bili naivni i nespremni za ovo što? Puno se priča o tome zašto se nije uvela neka crna lista, zašto se nije pristupilo rigorozno. Poduzetnici, svi poslovni subjekti u našoj domovini, mi ih promatramo kao naše partnere. Prema tome, ne možete vi nekoga unaprijed kažnjavati, unaprijed raditi neke restrikcije. Napravljen je cijeli proces, uveden je zakon o euru, dane su jasne smjernice, a sada kada smo vidjeli da neki se nisu držali tih smjernica, da su neki povećali cijene, koristimo sve ono što imamo na raspolaganju, a rekao sam zadnji put, nije nikome u interesu da mu porezna uprava ne izlazi iz prostorija i da mu DIRH dolazi u kontrolu i carinska uprava. Prema tome, vjerujem da će se ovaj trend nastaviti, da će svi poslovni subjekti koji su digli cijene, a nisu trebali dići cijene, vratiti na onu razinu, a ako to ne učine, rekao sam, tu su, imamo sve mehanizme na raspolaganju i postoji dodatni potezi koje u svakom trenutku možemo povući. Nego što bi bio da nema mjera Vlade. Imate cijenu električne energije koja je, kada samo napravimo usporedbu sa Slovenijom, skoro 60% niža kad govorimo i za građane i kada govorimo o mikro i malim poduzetnicima i obrtnicima. Prema tome, Vlada s jedne strane čini sve da pomogne građanima, da pomogne i gospodarstvu i u ovakvom trenutku očekujemo visoku razinu društveno odgovornog poslovanja, razumijevanja i poslovnih subjekata da ne dižu cijene onda kada ih nije potrebno dizati. Prema tome,
u razdoblju do kada traju mjere očekujemo visoko razumijevanje svih gospodarskih subjekata kod nas. Znači do 31. ožujka? Do tada traju mjere, a onda ćemo vidjeti kako ćemo i na koji način dalje kalibrirati te mjere, ako bude potrebno. A mislim da bi bilo dobro kada bilo koji trgovački lanac nastupa u javnosti da ide sa cjelovitom informacijom pa da kaže recimo kolike su im profitne marže na svakom od tih artikala koji se kompariraju. Također, spomenuli ste PDV, mi smo u više navrata smanjivali stopu PDV-a da bi pomogli našim građanima i da bi pojedini proizvodi bili jeftiniji. Nikada se nije dogodilo da kad bi mi smanjili PDV da bi cijena proizvoda u trgovačkim lancima išla prema dolje, pa ja bih volio čuti od ne znam na koji trgovački lanac to što mislite, da izađe recimo predsjednik uprave ili cijela uprava ovdje pred vas pa da kažu zašto oni nisu smanjili tada cijenu proizvoda, da izađu u susret našim građanima, nego su na takav način povećavali svoju dobit. To su važne stvari koje isto tako svi oni trebaju obrazložiti hrvatskoj javnosti. Pitao sam na sastanku s predstavnicima trgovačkih lanaca prošli tjedan tko je od njih snizio cijene svojih proizvoda nakon što je u prosincu prošle godine, nakon dugo vremena, cijena benzina pala ispod 10 kuna. Znate kakav sam odgovor dobio? Šutnju. Prema tome, bilo bi dobro da oni isto tako obrazlože hrvatskoj javnosti zašto u takvim situacijama ne spuste cijene pojedinih proizvoda i zašto ne pokažu višu razinu društveno odgovornog poslovanja. Jer da mi nismo kao vlada intervenirali sa jesenskim paketom mjera, da nismo kontinuirano intervenirali u cijene goriva, onda bi netko mogao reći podizat ću cijenu pojedinih artikala. To bi bilo nešto logično. Međutim, u situaciji kada vlada napravi sve, onda ne mogu ni akteri u gospodarstvu to ignorirati i ponašati se kao da ne živimo u vrijeme velike energetske krize. Mi ćemo i dalje pomagati i našim građanima i gospodarstvu, međutim, mora postojati puno razumijevanje svih aktera u ovim procesima.